Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. U večerašnjem izdanju razgovaramo o takozvanim modernim obiteljima. Što to točno znači, kazat će nam večerašnja gošća, gospođa Silvana Nikolić, stručna suradnica Udruge Mentor. Dobra večer i dobrodošli. Dobra večer, hvala. Evo, u samom uvodu ćemo istaknuti upravo taj pojam moderne obitelji. Pa evo, što vi smatrate po tim sve češće prisutnim pojmom u našem okruženju moderna obitelj? Ja osobno smatram da su se dogodile promjene u strukturi obitelji, ali i u nekim, rekla bih, shvaćanjima šta je danas važno u nekakvim vrijednostima koje postaju više individualizirane, pa ljudi možda na prvo mjesto više stavljaju tu osobnu sreću, osobno zadovoljstvo, koje u ovom tempu života postaje itekako važno. Promijenile su se još neke stvari koje omogućavaju da se struktura obitelji promijeni u odnosu na tradicijsku obitelj, a to je sigurno i ekonomsko osnaživanje žena koje su danas zaposlene i sigurno su spremnije donositi odluke koje vode upravo onome što sam rekla, osobnoj sreći i osobnom zadovoljstvu. Tako da se susrećemo sa promjenama u strukturi, ali mislim da bez obzira na promjene u strukturi, ja vjerujem da je još ona funkcija obitelji itekako očuvana i važna. Nekako je to tip pojmom moderna obitelj danas, možda možemo slobodno kazati i nažalost, da povezujemo taj pojam samih razvoda, pa i pojavu samohranih roditelja. Kako se zapravo to sve skupa događa u našem društvu? Zašto dolazi do takve situacije i jesmo li mi zaista svjedoci takve situacije da ne cijenimo pojam obitelji možda dovoljno? Rekla bi se upravo po ovom programu koji Udruga Mentor provodi da zaista postoje nekakve promjene u trendovima. Ja danas ne bih o statistici jer nisam to pripremala, nisam na to spremna. Međutim, mogu reći o programu Udruge za roditelje koji provodimo od samih početaka. Dakle, kako je udruga usmjerena na prevenciju rizičnih ponašanja djece i mladih, naravno da radimo edukacije roditelja, razvijanja njihovih vještina, kompetencija kako bi smanjili pojavnost rizičnih ponašanja mladih. Radeći taj naš program, razvili smo najprije suradnički odnos sa Centrom za socijalnu skrb, a zatim i partnerski odnos u kojem je centar kao partnerska institucija tražio da program usmjerimo specifično na obitelji u razvodu i podršku obiteljima u razvodu, jer se broj obitelji koji podnose zahtjev za razvod povećao. Tako smo mi prije otprilike 4 godine krenili sa razradom kurikuluma edukacije za razvedene roditelje i grupama podrške. Dakle, promjena se zaista događa u Splitu u značajnom postotku i na taj način smo mi omogućili jednu izvan institucijsku uslugu u partnerstvu sa Centrom za socijalnu skrb, gdje roditelji mogu dobiti pomoć i podršku u okolnostima razvoda kad se za to odluče. S druge strane, evo, kad spominjemo i taj sam život samohranih roditelja, možda ste se vi s tom pojamom i sami susreli u radu udruge Mentor. Koliko je težak taj život samohranih roditelja? Kako se oni sami prilagođavaju? Traže li možda određenu i pomoć? Pa evo, neka vaša dosadašnja iskustva. Dosadašnja iskustva kroz grupe podrške roditelja govore o, rekla bih, ono zahtjevnijem životu, ono zahtjevima na koje roditelj kao samohrani roditelj nakon razvoda braka treba odgovoriti. Dakle, sam razvod po sebi je već promjena jedna velika u kojoj, ja bih rekla slikovito, roditelj izgubi tlo pod nogama, jer znači događa se razvod koji obično za sobom nosi promjenu identiteta, znači više iz uloge supružnika nismo u toj ulozi, mijenja se financije, mijenja se adresa stanovanja, znači obitelj se razdvaja i roditelj, dakle, u toj jednoj svojoj stresnoj situaciji isto tako ima odgovornost pobriniti se za djecu i zadovoljiti potrebe djece. I naravno da to danas u ovom tempu življenja nije ugodno. Ponekad imamo iskustva da, dakle, roditelji istovremeno u takvoj jednoj stresnoj fazi života, kažu da je razvod drugi po
nekoj rang listi stresnih događaja nakon smrti voljene osobe, sljedeća je razvod. Dakle, događa se da ostanu u tom procesu i bez posla. Jel? Tako da su okolnosti različite. Mi čujemo te životne priče ljudi koji dođu, prepoznaju program, jave se na različite načine ili ih uputi partnerska institucija ili već donekle se glas o programu u zajednici zahvaljujući medijima širi, tako da znaju da postoje grupe podrške i edukacije. I kroz taj jedan period u udruzi mentor gdje imaju proces edukacije pa poslije toga dolaze na grupnu podršku, mi čujemo različite teškoće s kojima se roditelji nose, ali tu smo dakle da kažemo polako, jeli, stvari će doći na svoje mjesto, potrebno je određeno vrijeme da se i roditelj prilagodi promjeni, onda i da se djeca prilagode promjeni, a to mogu otežavati različiti faktori. Znači, ako je razvod konflikta, ako odnosi sa bivšim partnerom nisu dobri. Dakle, vrlo često zbog toga nama upravo roditelji dolaze u grupe podrške. Da. Upravo da ću vas i to upitati, na koji način prilazite problemu, kako pronalazite određeno rješenje, to koja su možda najčešća pitanja, upravo tanke poteškoće koje se javljaju na takvom životnom putu. Mi smo ponudili kao naš program koji evo nekakvim instrumentima mjerimo učinkovitost, čime se bave kolegice koje su zaposlene u udruzi. Ponudili smo jednu psihoedukaciju u trajanju od 5 susreta gdje roditelji dobiju informacije o samom procesu razvoda. Dakle, on ima neke svoje faze kroz koje prolazimo. Roditelji koji su već to prošli pa su došli nakon procesa u program, još uvijek im je potrebno, prepoznaju se u tome oni koji su u fazi, znači uče. Kad uče i kad nauče prepoznat šta se s njima događa, naravno da su izbori ponašanja drugačiji, adekvatniji, imaju svijest o svojim potrebama, o potrebama djece, o štetnim ponašanjima kojima su roditelji ponekad skloni iz onih osobnih povreda, emocija, ne vodeći računa da takvim ponašanjima mogu naškoditi djeci. Znači, ponudili smo edukaciju koju uče i o samom procesu razvoda, o potrebama djece u razvodu, o razvodu kao procesu tugovanja, jer se puno toga izgubi u samom procesu i on je vrlo sličan samom procesu tugovanja. Dobiju neka znanja i vještine o sukobu i kako rješavati sukobe i kako dalje komunicirati s drugim roditeljem. I onda slijede 4 susreta grupne podrške, mi ih zovemo booster susreti, znači gdje roditelji imaju priliku to što su naučili, što su stekli u svakodnevnoj praksi testirati u odnosima sa partnerom, sa djecom i onda sa konkretnim specifičnim teškoćama dolaze na grupu podrške. Naravno, uz ono zlatno pravilo grupe, sve ostaje unutar grupe. Na taj način ih mi osnažujemo da se bolje nose sa događanjima u njihovom životu, da učinkovitije komuniciraju sa partnerom, da su kompetentniji roditelji, da se ne manipulira djecom, dakle da se ne zanemaruju dječje potrebe i tako dalje. Što je sa samom svakodnevnicom? Mogu li, eto, primjerice, samohrani roditelji prihvatiti poslove s punim radnim vremenom? S druge strane, kako se društvo odnosi prema ovoj tematici? Da. Ja mogu govoriti iz iskustva koje mi dobijemo kao povratne informacije članova. Ponekad im je posao i zapreka da kvalitetno sudjeluju u grupama, znači odlaze ranije ili ne mogu prisustovati cijelom ciklusu. Definitivno to bude što se tiče financijskog aspekta zahtjevnije i možda na to čak i nisu spremni, ali je činjenica kad se obitelj razdvaja, dakle da se zajedničke financije sad postaju financije dviju obitelji. Je. I da to može biti i zahtjevno i naporno za roditelje. Mi nastojimo pružiti podršku i u tom smislu, znači ako traže informaciju, uputiti ih na različite izvore u zajednici gdje oni mogu ostvariti nekakve potpore pomoći. I čujemo od roditelja u grupama da s tom institucijskom podrškom nisu uvijek najzadovoljniji, znači da to može biti i bolje, ali sad je opet pitanje da li nisu upoznati sa svim što mogu koristiti u sustavu ili je taj sustav neadekvatan. Ja nisam sigurna do čega je, znate, postoji na više mjesta u gradu postoje nekakvi izvori gdje se
može dobiti pomoć i podrška, ali je pitanje da li smo s tim upoznati. Uh-huh. Obiteljski centar ima jednu sjajnu uslugu, infopult recimo, gdje roditelji mogu puno toga pronaći. I tako kad su oni na mjestu kao što je udruga Mentor, lakše će doći do informacije, a kako se kaže, znanje je moć. Je? Upravo tako. Naša ovdje sredina, naš možda je taj neki splitski mentalitet. Kako mi možda gledamo isto tako na ovu određenu temu? Je li naše društvo još uvijek daleko od ove radne fleksibilnosti? Ja vam mogu to reći s nekog osobnog stajališta i malo iz iskustva ovih drugih. Do sadašnje, tako. Da. Mislim, pitanje je uvijek i koliko je svak od nas spreman na tu radnu fleksibilnost i na odgovor, koliko smo spremni odgovoriti takvim radnim mjestima. A s druge strane ima puno poslova gdje zaista nema mogućnosti za radnu fleksibilnost, ili gdje je radno vrijeme striktno, gdje je, ne znam, trgovina primjerice. Poslodavci vjerojatno u okvirima kojima mogu biti fleksibilni. Ono što se može koristiti, to je neka socijalna podrška unutar kolektiva, zamijeniti smjene, moliti i tako. Uh-huh. I meni se čini da to još uvijek ne ide dovoljno na ruku roditeljima u takvim situacijama, ali po onome što čujem, ne mogu reći ni da se s tim loše nose. Snalaze se, prihvaćaju taj realitet i negdje te financije zadovoljavaju te primarne potrebe obitelji, to se stavlja na prvo mjesto, pa možda ponekad trpe i važnije stvari. Uh-huh. I to kroz edukaciju isto roditeljima osvještavamo, jer da je to koliko god bilo teško i zahtjevno za njih i stresno, to vrijeme s djecom je vrijeme koje prolazi i taj dan je prošao. Ako nismo iskoristili to vrijeme onako kako želimo, kako mislimo da treba, na uštrb nekih drugih stvari, dan je nepovratno prošao. Uh-huh. Tako da unutar svega toga je potrebno imati dobre organizacijske vještine da se sve stigne. A kažem, to u samom procesu... Da, postavlja se pitanje koliko je to uopće moguće na ovaj, u skladu s ubrzanim načinom života. Da. Možda je lako reći, a sve to skupa spojiti i uskladiti. Aha. Je najteže. Nije lako, ali ne trebamo ni očekivati da smo supermeni. Važno je onako neka kvaliteta u sumi, ukupno. Sasvim je normalno i prirodno i da smo mi nekad i tužni i umorni i, ne znam, ljuti, ali drugačije se ponašamo kad emocije prepoznamo. Uh-huh. Ako sam ja i ljuta i tužna i nisam taj trenutak u stanju se dobro pobriniti o djeci, postoji mogućnost da pozovem nekoga, mamu, prijateljicu, da ih odvedi sat, dva, da se ja resetiram. Uh-huh. Ja. Ali ako te emocije ne prepoznamo i ako iz njih stalno idu neka ponašanja, vikanje, nestrpljenje, ne znam, povlačenje u sebe na različite stvari, reagiramo na stresna događanja, i ako to postane nekakav kontinuitet u kojem ne prepoznajemo, ne reagiramo, onda to postaje zabrinjavajuće. Ali obzirom da roditelji kroz naš program nauče o emocijama, nauče ih prihvatiti i kod djece, i podrža da ih iskažu, a ne da ih potiskuju, i da onda biraju ponašanja, ja vjerujem u to da je lakše upravljati svakodnevnicom kad nešto znamo o sebi i načinu kako funkcioniramo. Da. Postavljam se isto tako pitanje, zašto je uopće tako velik broj razvoda? Kako možda se to sve skupa reflektira na samu djecu? I s druge strane, mi smo još uvijek nekako i konzervativna sredina, ali nas pogađaju pojave što smo možda prije smatrali zapadnjačkim, dijelovima zapadnjačkog svijeta. Što mislite? Da, pa vratila bi se na onaj početak kad smo govorili o promjenama u strukturi i težnji čovjeka da živi sretnim, ispunjenim životom. Ako bračna zajednica ne ispunjava, ako su odnosi narušeni, ako su konfliktni, ja bi uvijek savjetovala, znači kad se dogode promjene, kad primijetite promjenu u partnerskom odnosu, javiti se za stručnu podršku u savjetovalište. Danas imamo uslugu medijacije na različitim mjestima, dakle nekad je jednostavno problem u tome što se lošije čujemo, što ne razgovaramo o uzajamnim potrebama u partnerskom odnosu. Da ne bih htjela da ovo izgleda kao propagiranje razvoda. Dakle, ja sam uvijek za to da se pokuša,
da se ide na savjetovanje. Na koncu konca usluga savjetovanja je, mislim, i obavezna po zakonu prije razvoda. Ali ako ne ide, onda je i po roditelja i po dijete, dakle razvod kao opcija, jedno rješenje u kojem mogu biti zadovoljniji i sretniji. I vjerojatno zbog toga i pribjegavaju tome. Mm-hmm. Dosta često čujem, ne možemo razgovarati ni nakon razvoda, svađa krene. Mi puno radimo s roditeljima na tome šta napraviti kad ne mogu doprijeti do one druge strane, do drugog roditelja. Mm-hmm. Jeli, na koji način se s tim nositi, kako usmjeriti svoje snage, kako tražiti kompromis i funkcionirati, jer vi ostajete partneri u odgoju. Znači, partnerskog odnosa bračnog više nema, ali postoji nešto što vas povezuje, to su djeca, i tu se trebaju tražiti načini suradnje i kompromisa. Da. Kako se to s druge strane reflektira na samu djecu? Eto, ako dođe do razvoda i ako je takva situacija neizbježna, kako se ponašati da oni to što jednostavnije, lakše prebrode, jer i oni su zapravo dio upravo te zajednice. Oni su itekako dio te priče u kojoj ne donose odluku. Mm-hmm. Znači, oni žive sa posljedicom o razvodu i kroz ovu edukaciju je naravno nama namjera zaštiti djecu od ponašanja roditelja koji oni rade nesvjesno. Ja uvijek duboko vjerujem da su sva ponašanja roditelja pozitivnih namjera, ali ne moraju uvijek njihovi učinci biti pozitivni, što i nisu, jer u tom procesu već sam spomenila. Dakle, ima jako puno promjena i roditelj se nosi sa promjenama i sa intenzivnim emocijama koje te promjene prate. I onda možda nema dovoljno osviještenosti o tome kako to utječe na djecu. Pa se događa, jeli, da se ljutnja na partnera, na drugog roditelja izražava pred djecom, da se zanemaruju njegove pozitivne osobine, da se ometa viđanje i susrete sa drugim roditeljem, da se nekakve financijske bitkice vode oko toga koliko dat, šta kupit, ko će koliko i tako dalje preko djece. To su ponašanja koja treba izbjegavati. I kad su roditelji osviješteni i kad mogu razgovarati i dogovarati se u tom procesu, ja vjerujem da razvod nije štetan za djecu. Znači, oni su tužni zbog raspada obitelji, naravno, ali se mogu prilagoditi kad nema ovakvih ponašanja koja na njih utječu, dakle, manipuliranja roditelja sa djecom u tom procesu. Mm-hmm. Djeca to mogu otugovat, prebolit i prihvatit realitet da tata i mama više nisu zajedno. Ali oni imaju i tatu i mamu. Udruga Mentor, razdoblju koje slijedi još uvijek korona okolnosti se tu. Što će se činiti, raditi da se i dalje ova tema provlači, da se dovoljno o njoj govori? Da. Mi smo krenili prošli ponedjeljak sa novom grupom u korona uvjetima. Izišla nam je u susret udruga Klub trudnica i roditelja koja raspolaže većim prostorom kako bi imali uvjete za provođenje prema epidemiološkim mjerama. Ja sam jako sretna nakon lockdowna da mi radimo pod maskama, ali radimo. Tako da naše aktivnosti se nastavljaju. Mi planiramo sad i edukaciju stručnjaka za savjetodavni rad s mladima rizičnih ponašanja. Imamo aktivnosti škola roditeljstva, tražit ćemo isto veći prostor jer je prostor udruge Mentor malo manji. Meni jako ugodan, ali je premali u ovim uvjetima raditi. Ali svakako i pod ovim mjerama drago mi je da radimo i da pružamo uslugu ljudima, jer mislim da im je sad potrebnija itekako zbog kriza traje, jer učinci krize i na mentalno zdravlje ostavljaju trag, tako da je osnaživanje u ovom području itekako potrebno i mi smo se pripremili i radimo prema epidemiološkim mjerama. Nadam se da će tako ostati, da nećemo doći do one situacije kakvu smo imali u proljeće. Edukacije se svakako nastavljaju. Edukacije se nastavljaju i prijave mogu ići na udrugu Mentor kroz Smrdečac 7. Tamo jedna mlada dama, Jasna Vejić, prima naše prijave i nove korisnike. I ja im želim dobrodošlicu, nadam se da će pronaći nešto za sebe u udruzi Mentor. Gospođa Nikoliš, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam na gostoprimstvu.
Najbolje cijene za članove Pevix kluba. U Pevixu potraži Pringles, paprika ili sour cream 9,99. Coca-Cola 0,33 litre, samo 3,99. Pevix. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Klesarstvo Forma svojim radom i kvalitetom postoji preko 20 godina na domaćem i stranom tržištu. Uvjerite se u našu kvalitetu. Posjetite našu web stranicu ili dođite osobno. Omiš, Zakučac 10a. Radno vrijeme svaki radni dan od 7 do 15. Subotom od 7.30 do 12 sati. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Poštovani gledatelji, u nastavku pogledajte rubriku In Medias Res. Profesorice, evo u današnjoj rubrici In Medias Res našli smo se upravo da razgovaramo na temu prava građana na njihovu privatnost u samim medijima. Što kažete, imamo li mi zapravo sami građani tu određenu privatnost? Prvenstveno, privatnosti ima sve manje. To je onaj zaključak slijedom rasta i razvoja novih tehnologija. Sami se doduše tome pogodujemo na način da objavljujemo informacije o samima sebi. S druge strane, mediji više nisu klasični mediji. Radio, televizija i nekoć novine. Danas su to i društvene mreže i Facebook, Instagram, ali ne samo komunikacijski servisi kao što su mreže, već i WhatsApp kao jedna aplikacija koja ima svoje statuse, koja je povezana sa Facebookom. Znači, Viberom, objavom, dijeljenjem fotografija, slika, informacija o lokaciji, u pravilu svoju privatnost stavljamo pod povećalo javnosti. Naravno, ne samo to, i raspoloženja. Kada Facebook pita što vam je na umu danas, onda objavite da se osjećate svečano, zadovoljno, nezadovoljno. U pravilu mislim da je problem da većina građana virtualni svijet ne poima kao realni svijet. A što je puno opasnije, virtualni svijet je puno širi. Iako ne vidite publiku, ona je tu. Što mislite, kako se sami mediji ponašaju prema ovoj temi? Paze li uopće na tu određenu privatnost koja treba biti postojana? Mediji su orijentirani prvenstveno, s druge strane, profit i marketing, ako govorimo o privatnim medijima. Javni mediji su opet u cilju informiranosti, jer im je vlasnik država. Privatni mediji, s druge strane, imaju olakšanu okolnost, jer što god je objavljeno na društvenim mrežama i označeno kao javno, mogu prenijeti s naznakom izvora. Nadalje, lakše se dolazi do informacija, koliko god s druge strane bilo to teže za građane i naravno upitno za njihovu privatnost, oni su to sami objavili. Tako da, više nema ni klasičnih press konferencija, tu su mediji u povoljnijem položaju, jer javne osobe objavljuju javno svoje statuse, mišljenja i tako dolaze u medijski prostor. S druge strane, ja bih sad to podijelila jednostavno, ipak sam profesorica, znači po definiciji imamo javne osobe, imamo privatnost građana koji nisu u javnom prostoru. Javne osobe na neki način po zakonu imaju čuvanje privatnosti, ali zasigurno se to ne može zaštititi kao običnim podnavodnika, običnim građanima, zato što postoji interes, širi interes fokusa javnosti. Bilo da su primjerice u sportu, filmu, glazbi i tako dalje, na neki način su pod okom javnosti. Tako da mogu svoje statuse usmjeriti i pozitivno. Znači da podrže neke humanitarne akcije, da podržu odgovarajuće poteze, recimo zaštita prava žena, zatim na neki način pomoći. S druge strane, građani u smislu roditelja i djece, tu imaju veliku problematiku i tu bismo imali temu za knjigu gdje imamo građane koji možda nisu toliko upoznati sa
rastom tehnologije i medija samim po sebi, pa tako da ne mogu to prenijeti znanje ni svoje djeci. Tako da djeca po meni od svih ovih kategorija su nekako najugroženija. Poznaju tehnologiju, koriste, ali ne razumiju rizike po njihovu privatnost. Mm-hmm. Kako je uopće moguće postići veći oprez s obzirom da su nam društvene mreže postale jednostavno dio svakodnevnice? Pogotovo u situaciji koronavirusa, kada su djeca više okrenuta tehnologije, imamo online nastavu, online učenje, edukacija. Mislim da unatoč tome što se dogodilo da u pravilu smo izloženi i da se promijenio ovaj način rada, još uvijek se nije posvetilo dovoljno pažnje u kurikulumu da bi se to uzelo aktivno kao jedan način rada, edukacije ili seminara ili radionice sa prenošenjem takvih informacija djeci. Naravno, ne standardnim jezikom, već primjerima koji su njima, recimo, približeni, koji, recimo, će imati jezik upozorenja. Jer koliko god se mi trudili, tehnologija je tu. Znači, bilo tko može pristupiti djetetu putem interneta. Bilo tko može podijeliti njegove podatke. I djeca samo otvaraju nove aplikacije kao što je TikTok, koje su javne, pravilno objavljujući ne samo ime, prezime, nego cjelokupnu fotografiju koja je, odnosno video u kojoj se vide cijeli. I povezivanjem takvih podataka u pravilu imate naravno one koji se bave takvim aspektima i to su kažnjiva djela pričajući o otmice djece do dječje pornografije koji takva videa, fotografije nažalost zlorabe i koriste od druge svrhe. Mm-hmm. Jeste li se do sada uopće susreli s nekim studentskim pitanjima koja se upravo dotiču ove tematike, privatnosti i građana? Ja moram pohvaliti, imala sam i nekolicinu studenta i studentica koji su obranili diplomske radove na tu temu kod mene. Znači, privatnost u medijima, zaštita prava privatnosti, implikacije i naravno sve je to obrađeno na primjerima iz prakse. Nikad, naravno, nećemo staviti identitet, uvijek se štiti identitet osobe. Tako da, u pravilu, kroz moje radionice edukacije, kroz splitske škole i županije šire, prikažem primjere kako nastavnicima, i to je ključno, treba educirati i nastavnike i profesore, znači u osnovnim i srednjim školama, ali naravno i poseban pristup na djeci. Jer jedino edukacijom se možemo boriti protiv takve problematike, ne zabranom. Isključivo sam protiv zabrana i nikad, recimo, zabranom nećete postići efekt, može biti kratkoročan, ali kad vi educirate i kada dijete prihvatite na način da s njim razgovarate, kada mu otvorite mogućnosti i prikažete, tek tada dijete razmišlja i zapravo uči iz primjera. Najgora stvar bi bila da uči iz vlastitog. Neka vaša poruka kako sačuvati privatnost ipak na kraju krajeva? Prvenstveno, objavljujte samo stvari koje su javne i koje želite da drugi znaju. Morate voditi računa da objave vaših privatnih događaja moraju biti onda, morate biti svjesni da će biti dostupne i nakon što ih vi možda izbrišete, jer će neko napraviti screenshot, spremiti, podijeliti, poslati trećim osobama. Tako da mi smo sami čuvari pod navodnike svoje privatnosti. Ono što objavimo i što dijelimo, bilo preko WhatsAppa, u internim porukama, moramo biti svjesni da može biti implicirano i podijeljeno s trećim osobama. Tako da šaljite, objavljujte isključivo ono što želite da drugi vide i znaju o vama. Profesorice, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, u nastavku slijedi rubrika Sine Klaustra. Gospodine Buzdovačić, za početak hvala na izdvojenom vremenu. U današnjoj rubrici Sine Klaustra razgovaramo na temu invalida rada i invalidskoj mirovini. Što nam zapravo možete na ovu temu kazati iz perspektive HVIDRA Split? Invalidske mirovine su mirovine po posebnim propisima po Zakonu o pravima hrvatskih branitelja. Trenutno je u toj mirovini oko 79.000 ljudi. Njena prosječna vrijednost iznosi 4.700 kuna, otprilike, znači kad zbrojimo sve skupa. Kada općenito gledamo upravo na ovu temu iz perspektive branitelja, koliko su oni sami upoznati s ovom temom da mogu zapravo ostvariti pravo na invalidsku mirovinu? Novim zakonom o pravima hrvatskih branitelja koji je 2019. donesen i stupio na snagu, hrvatski branitelji sa bilo profesionalno, bilo općom radnom sposobnošću, mogu raditi dodatnih do 3,5 sata dnevno. Tako je propisano pravilima, na način da ne gube nikakva dodatna prava u tom dijelu. Naime, treba napomenuti da oni koji su u profesionalnoj mirovini, koji su tako ocijenjeni po svojoj radnoj sposobnosti, oni gube trećinu te mirovine,
dok rade, a ovi koji su uopće radne nesposobnosti, oni imaju puna primanja i ovisno sad o poslodavcu za tih dodatnih 3,5 sata koliko imaju. Da. Koliko uopće zapravo sami članovi HVIDRA Split su i prethodno bili upoznati s ovom tematikom, koliko možda sami međusobno o ovome pričate, raspravljate? Trenutno je po statistici u Republici Hrvatskoj, čini mi se podatak od prošle godine u 11. mjesecu, 6700 hrvatskih branitelja koji su tako na takav način zaposleni i dodatno obogaćuju svoj budžet na taj način. HVIDRA Split je zajedno, znači u toku ove godine, zajedno sa udrugom veterana 4. gardijske brigade i udrugom veterana Brodosplita aplicirala na Europski fond, sredstva iz Europskog fonda. I ja mislim da zajedno zapošljavaju negdje oko 15 ljudi u tom dijelu. S druge strane, kad promatramo samu kvalitetu života samih branitelja, kad se već i same te invalidske mirovine mogu koristiti, što biste istaknuli, kako biste uopće komentirali? Invalidska mirovina je ocjena radne nesposobnosti daljnja, znači koja je ljudima koji su bili u Domovinskom ratu ili djelatnim vojnim osobama, pripadnicima MUP-a, izvršena je ta procjena preostale radne sposobnosti i oni su umirovljeni ili po posebnim propisima ili kao djelatne vojne osobe ili kao pripadnici MUP-a. Ta njihova, recimo, prosječni radni vijek hrvatskih branitelja u invalidskoj mirovini je oko 28 godina. Djelatnih vojnih osoba je oko 30 godina. Znači, ti ljudi su još uvijek bili u nekoj mogućnosti radno, ja imam to tako reći, tako da im je ovaj zakon donio jednu dobru stvar. Svi oni koji žele, koji mogu, koji se osjećaju sposobnim, mogu dodatno doprinijeti i popravljati svoj kućni budžet na takav način. Mm-hmm. Tako da je to vrlo pozitivna stvar za sve njih. Da. S druge strane, isto tako moramo istaknuti neka određena možda pitanja koja se pojavljuju, nedoumice, postoje li kad govorimo o ovoj temi? Postoje nedoumice najviše kod ljudi u onoj samoj ocjeni nesposobnosti, da li je ona profesionalna, da li je ona opća. Znači, taj dio ljudima ponekad treba razjasniti kako, na koji način se dolazi do tog dijela. Jedina nedoumica po tom pitanju koja je. Da. Kad smo danas na ovu temu razgovarali upravo iz perspektive jednog branitelja, kakav je uopće život branitelja trenutno u ovim izvanrednim, možda možemo slobodno kazati, okolnostima? To vam uvijek ovisi, kao i kod svih ostalih civilnih ljudi, to ovisi o psihosocijalnom statusu osobe same. Koliko je angažirana, koliko je društvena, koliko želi nešto raditi, koliko želi doprinijeti, koliko se osjeća u društvu. Tako da, kao i civili, imate ljudi koji su se zatvorili u kuću i čekaju da prođe ovo vrijeme korone, koji se boje svega i svačega, a imate onih koji, poštujući sve epidemiološke mjere, rade i dalje. I doprinose društvu na isti način. Kada imate neka određena pitanja, nedoumice što smo prethodno spomenuli vezano za invalidsku mirovinu, kome se obratiti možda da samim gledateljima pojasnimo? Znači, u svakom momentu se mogu obratiti u HVIDRA Split. A ako mi nešto ne znamo, onda znamo ko zna. Tako da uvijek smo na raspolaganju. Znači, svaki radni dan od 9 do podne mogu doći u prostorije, interesirati se, imaju telefon, imaju dežurne telefone, tako da uvijek u bilo koje doba. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Osvrt. Vidimo se ponovno za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav!